tako, dok u školi sakupljamo znanje. Do računala nije lako, pa nam fali medijsko sutkanje. Kroz zabavu bi učili sve zagonetke lake i manje bi se mučili kroz tripove i križaljke. HEP nas od rođenja prati, iz HEP-a nam stižu kilovati. A sa njima svjetlo i razni aparati, valjda će i nama koje računalo dati.